Kad sam imao 7 godina, vrijeme je prebrzo teklo. Vani sam se igrao i na -6. I kada je sunce peklo ovako, vrijeme smo računali po tome koliko stignemo odigrati skrivača. Svi smo mislili da ne postoji ekipa od naše jača. A kad sam imao 17 godina, vrijeme je prebrzo teklo. 24 sata nisu bila dovoljna, što bi se ono reklo. Vrijeme smo računali po tome koliko je do vikenda dana. Život je bio savršen, nije imao nikakvih mana. Sad imam 37 godina i vrijeme prebrzo teče. Odem od kuće ujutro, kad se vratim već je večer. Vrijeme računam po tome kad ću poljubiti Luciju i Niku. I volim mamu njihovu jer je upotpunila moju sliku. A pazi, sa 77 godina vrijeme će prebrzo teći. Osjećat ću da je blizu kraj, a još je toliko toga za reći. Al pogledat ću unatrag na život svoj i ovu pjesmu od danas i reći, vidiš, vrijeme je čitavo vrijeme dobro radilo za nas.